Korona eksperiment, zeleni fundamentalizam, transhumanizam, protoljudske ideologije, društvena situacija u Republici Hrvatskoj. O svim ovim i drugim temama razgovarali smo sa profesorom doktorom Josipom Mužićem, koji je hrabro ukazao na pogubnost modernih protokršćanskih ideologija. U vrijeme najteže korona krize, kad su se kršila elementarna ljudska prava, javnost je istupali protiv takvih postupaka. Objavili ste i knjigu Cjepivo, da ili ne, moralno rasuđivanje u vrijeme korone. Kako iz današnje perspektive, kad su mnoge stvari postale još jasnije, gledate na vrijeme korona krize? Jesu li globalistički krugovi iskoristili to vrijeme za provođenje društvenih eksperimenata? Korona kriza bila je jedan veliki društveni eksperiment od kojega su njegovi tvorci puno naučili, a većina ljudi malo ili ništa. Uglavnom su ljudi zadovoljni što se mogu vratiti redovitom životu bez ograničenja i ne žele se više baviti onim što je bilo, kao da će tako onemogućiti da se isto ponovi. To je velika pogreška, jer sjetimo se da su prije korone bile svinjska i ptičja gripa i svaki put je bilo sve gore. Uostalom, u tijeku su na veliko pripreme za novu pandemiju. Najavljuju je, prave vježbe, odobravaju nova cjepiva i mijenjaju zakone kako bi se još učinkovitije i globalnije mogla provoditi represija. Zato bi trebalo učiniti sve da oni koji su zloupotrebljavali korona krizu za svoju zaradu, oni koji su svjesno obmanjivali javnost, kao i oni koji su silili druge na cijepljenje, zato snose i odgovornost. To bi bilo najbolje jamstvo da se takvo što neće opet ponoviti. Također, nužno je da se osigura pravo glasa svima oštećenima korona mjerama, da se progovori o posljedicama cijepljenja, te žrtvama, odnosno njihovim obiteljima, dade pravedna moralna i materijalna zadovoljština. S vjerske strane, svi oni koji su postupali protiv svoje savjesti i zdravog razuma, zato bi se morali pokajati i ispovjediti, jer su sagriješili protiv ljubavi prema samima sebi zbog straha, nepromišljenosti i konformizma. Ako su pak i drugima naudili, dužni su usto, barem zbog pravednosti, nadoknaditi im nanesenu štetu koliko je moguće. Pitanje. Brojni korona aktivisti sada su se prebacili na promicanje zelenog fundamentalizma. Kriju li se iza ove ideologije eugeničke i neomaltuzijanske inspiracije? Naime, oni radikalni zeleni zeloti otvoreno govore o djeci kao o novim tonama ugljikova dioksida. Odgovor. Nažalost, masovna je pojava da imamo sve više ljudi koji ne misle svojom glavom i daju se indoktrinirati svakom prijevarom koju ponude glavnostrujaški mediji. No poanta ostaje ista, a to je da je svaka nova ideologija protuljudska, što ukazuje da iza nje stoji Sotona, koji je ubojica čovjeka od početka. Zlo se raspojasalo i postaje sve radikalnije. Krajnje je vrijeme da se probudimo i shvatimo da živimo u izvanrednim vremenima koja se zahuktavaju i vode k ubrzanom stvaranju jedne globalne diktature koja bi trebala pripraviti put dolasku Antikrista kao neprijepornoga tiranina svijeta. Bez Krista jednostavno nije moguće ostati u istini, posebno u ovom vremenu smutnje i laži. Pitanje. Nakon 68-aške revolucije sve je prisutnija genderistička ideologija sa svim svojim bizarnostima i opasnostima. Čini se da njezini zagovornici žele pisati novu knjigu postanka i novu antropologiju. Radi li se tu o do sada najsnažnijem udaru na djelo Božjeg stvaranja? Odgovor. Zlo je vrlo maštovito i uvijek može gore. No sada imamo veće tehnološke mogućnosti koje dopuštaju da se prividno može promijeniti spol, unajmiti tuđu maternicu i kupiti dijete po narudžbi. K tomu bi se za par godina trebala dodati umjetna maternica, čime bi proces odvajanja spolnosti od prokreacije bio dovršen. Kako se istodobno sve više radi na sterilizaciji preko hrane, cjepiva i na druge načine, to bi dopustilo da se rađanje novih ljudskih bića stavi pod potpuni nadzor moćnika, a da se masi zauzvrat ostavi jalovi i sve izopačeni razvrat. Čovjek tako više ne bi bio suradnik Božji,
Ne bi znao što je prava ljubav i roditeljstvo i bilo bi dovedeno u pitanje njegovo dostojanstvo kao osobe. Pitanje. Čini se da se sve završava u transhumanizmu, odnosno posthumanizmu. Prijeti li ova ideologija opstanku ljudske vrste? Odgovor. Prijetnja je stvarna. Kako vidimo na više područja, imamo mali broj superbogataša koji sebe smatraju božanstvima koja se mogu igrati preko novih tehnologija, životima svih drugih i sudbinom cijelog čovječanstva. Sada nije dovoljno samo imati potpuni nadzor nad čovjekom izvana, nego ga se želi kontrolirati i iznutra posjedujući mu dušu. Preko novih tehnologija, posebno genetskog inženjeringa, događa se novo, pod navodnike, stvaranje čovjeka, a umjetna inteligencija bi trebala zamijeniti stvoritelja. Sotona je blizu vrhunca svoje moći, ali ujedno i blizu svoga poraza i zato mu se žuri. Pitanje. Ovih se dana navršava godinu dana od povijesne odluke Američkog vrhovnog suda o pobačaju, čime su u SAD-u spašeni deseci tisuća života. Kako ocjenjujete tu odluku i njezinu važnost za pro-life pokret? Odgovor. To je jedna važna i prijelomna odluka koja ima veću snagu od rušenja Berlinskog zida. Pokazuje da i onda kada izgleda sve izgubljeno, Bog ima zadnju riječ i može s dubokom promijeniti bezizlazno stanje. Ova pobjeda plod je pogotovo 50-godišnjeg zalaganja pokreta za život, ponajprije molitvenog koji okuplja ljude raznih vjera i uvjerenja. Ona pokazuje da ako se u SAD-u, zemlji koja je bila glavni arhitekt kulture smrti, dogodio ovaj preokret, on se može dogoditi i bilo gdje drugdje. Nakon ove odluke svakako svijet više nije isti i ona je zorni dokaz da je molitva najjače oružje koje postoji. Pitanje. Svojedobno ste objavili knjigu Rat protiv čovjeka. Mogli bismo dodati da je riječ i o ratu protiv Boga, protiv obitelji, ali i zdravog razuma ako ga shvatimo u onom chestertonskom smislu. Što je konačni cilj svih ovih ideologija? Odgovor. Zajednički nazivnik jest pobuna protiv Boga, a krajnji cilj je propast što većeg broja duša. Nije čudno da se dogodio i nastavlja se događati masovni otpad od kršćanstva. To je jedan od pokazatelja da se bližimo zadnjim vremenima za koja se Isus upitao hoće li kada ponovo dođe još naći vjere na zemlji. Pitanje. Čini se da je čovjek na zapadu izgubio osjećaj za metafizičko, a dekadencija prožima sve pore zapadnih društava. Može li čovjek bez Boga uopće pronaći smisao? Dojma sam da je kriza smisla danas sve više prisutna, a posebno kod mlađih naraštaja koje odgajaju digitalne platforme. Odgovor. Bez Boga čovjek gubi i sebe i svoju sreću već ovdje na zemlji. Naime, kako ga je Bog stvorio za sebe, on se može ostvariti jedino u njemu i u ničemu drugome. Zato se današnjem čovjeku nude razni surogati smisla koji su zavodljivi, ali ga sve više ostavljaju praznim i nesretnim. Najbolji primjer je virtualni svijet, koji sve više jača i opsjeda ljude, a paralelno psihičke bolesti imaju neviđenu ekspanziju. Virtualni život zamjenjuje sve više stvarni život. I čovjek se tako sve više pasivizira, zaglupljuje i postaje puki promatrač, dok mu moćnici kroje život po svom nahođenju i bez ikakvog otpora. Ohrabruje da mnogi uče iz svojih zabluda, vide da ih ovaj svijet ne može usrećiti i vraćaju se Bogu. Pitanje. Katolička crkva, ističu mnogi, nalazi se u stanju velike krize. Dijelovi katoličke crkve u Njemačkoj otvoreno zagovaraju protukatoličke ideje, a prisutni su i brojni drugi problemi. Gdje su po vama korijeni današnje krize? Je li se crkva previše otvorila prema svijetu? Je li rješenje u povratku tradiciji? Odgovor. Istina je da je crkva u velikoj krizi i griješe oni koji misle da je to samo jedna od tolikih kriza koje je crkva imala u svojoj povijesti. Važno je priznati činjenicu krize i krenuti od nje jer mnogi, pa i među teolozima, žive u nekom lažnom optimizmu koji im služi kao svjesno ili nesvjesno opravdanje da ništa ozbiljno ne poduzmu kako bi se stanje promijenilo nabolje.
Mnogi su vjernici jednostavno postali konformisti i kukavice i nisu se spremni boriti sa svijetom i mijenjati ga, nego mu podilaze, dodvoravaju mu se, obožavaju ga i tako idu protiv Boga, jer se ne može služiti dvojici gospodara. Zlo je toliko ojačalo i proširilo se i unutar crkve da je potreban radikalni preokret koji može dati neki izvanredni Božji zahvat ili veliko progonstvo u kojem će se dogoditi čišćenje u krvi i muci. No Bog neprestano djeluje i posjeduje bezbroj mogućnosti da porazi zlo. Tako, unatoč svemu, vidimo da je ovo i vrijeme posebnih milosti i da stasa jedan novi naraštaj, istina brojčano malen, kojemu je Krist prva ljubav. Odatle već sada kreće obnova. Pitanje. Hrvatskim vjernicima posebno drag blaženi Alojzije Stepinac i dalje nije kanoniziran. O ovoj temi već mnogo toga rečeno i napisano. Kako vi gledate na novu nepravdu koja se nanosi hrvatskom blaženiku? Odgovor. To je providonosno, jer na taj način on i dalje ostaje kamen spoticanja preko kojeg se razotkrivaju naši neprijatelji i svjedok koji nam je uzor kako odolijevati progonima. Ova nepravda ujedno jača pobožnost prema njemu i on prerasta u simbol svih naših povijesnih stradanja radi bogoljublja i domoljublja. Što ga više omalovažavaju i osporavaju, to se više pokazuje njegova veličina. Pitanje. Imate li dojam da živimo u vremenu šutnje intelektualaca i ključnih institucija? Je li se strah ponovo uvukao u hrvatsko društvo? Imamo li previše kukavičluka i konformizma, pa i u crkvi? Tek rijetki pojedinci spremni su javno istupati i kritizirati društveno-političke anomalije i patologije. Odgovor. Imamo vođe kakve zaslužujemo u društvi i u crkvi, jer golema većina vjernika živi kao praktični ateisti. Nikad provedena lustracija ostavila je poučak da se beskičmenjaštvo i izdaja isplati. Šutnja se objašnjava konformizmom, odnosno strahom od gubljenja beneficija. Rijetke pojedince koji se ne libe nastupiti odvažno u obrani vjere i naroda treba cijeniti i davati im prostora, jer od njih treba krenuti preporod društva. Kad njima pribrojimo i one koji su se dokazali u inozemstvu i koji su se spremni vratiti ako im se ukaže povjerenje, onda imamo i više nego dovoljno ljudi koji mogu izvesti svoj narod iz ovog jadnog stanja. Pozvani smo kao vjernici moliti za obraćanje kukavica i izdajica kako ne bi završili u paklu, a istodobno da nam Bog podari svete vođe koji će nas voditi Kristovim putem u pobjede. Pitanje. Mnogi se boje da će biti proglašenima takozvanim teoretičarima zavjere, no nije li povijest ljudske vrste povijest mnogih zavjera? Odgovor. Mnogi se boje i svoje sjene. Poslovica kaže: boj se vuka, boj se lisice, a kad će živjeti? Kod Hrvata koji su stoljećima bili pod tuđinom, strah se samo nagomilavao i mnogim našim sunarodnjacima ne dopušta živjeti slobodno i misliti svojom glavom. Teoretičar zavjere je jedna od etiketa novogovora koja onemogućuje argumentirani razgovor i diskvalificira svakog onog koji se usudi biti kritičan prema nametnutim svjetovnim dogmama. To je verbalno oružje, kao što je proglašavanje rodoljublja ustašama ili opravdavanje komunističkih zločina takozvanim antifašizmom. Pitanje. Koliko je današnja društvena i politička situacija u Hrvatskoj posljedica komunističkog nasljeđa? Odgovor. Komunisti nikada nisu sišli s vlasti. Samo su se s dolaskom demokracije rasporedili u razne stranke. Hrvatska je okupirana iznutra i mi smo se na to naviknuli, a većina i pomirila s time. Novina je samo da su naši komunisti iz oportunizma sada povezani sa globalistima i poslušno izvršavaju njihove naloge kao što su prije i naloge Beograda. No treba priznati i da su se mnogi domoljubi u takvom okružju iskvarili i sve podredili svojim osobnim interesima. Jednako tako, dio bivših komunista, barem dijelom,
Iskupio se za počinjene zločine pridonoseći stvaranju i izgradnji Hrvatske države. U ovakvoj situaciji važno je ne predati se, nego se svatko treba ustrajno boriti tamo gdje jest, služeći Bogu i narodu, povezujući se sa istomišljenicima i dogodit će se promjena prije ili poslije. Bog nam je dao državu u Domovinskom ratu preko običnih ljudi koji su sebe pregorili radi slobode svih nas i to je put uspjeha i sada. Vjerujem da spas dolazi od ove sinergije malenih i Boga, a ne od otuđenih elita i samozvanih lidera. Ako nam bude trebao vođa, njega će podignuti Bog. Kad to zaslužimo, i za njega budemo spremni. Pitanje. Iz Hrvatske se i dalje iseljava. Prirodni pad stanovništva je stalan, a proporcionalno broju stanovnika Hrvatska je danas prva zemlja EU-a po useljavanju. Je li demografija ključni hrvatski problem? Odgovor. Demografija je posljedica, a glavni problem je što se domoljubi osjećaju nepoželjni, diskriminirani, prevareni i obespravljeni u svojoj domovini. Povijesna stradanja i sustavne izdaje Zapada, tragedije kao Blajburg i komunistička represija koji su ostali nekažnjeni, abolicija zločinaca u Domovinskom ratu, nepravedna privatizacija i pretvorba, marginalizacija branitelja, manipuliranje demokracijom koje onemogućuje pojavu prave rodoljubne alternative, medijsko, protunarodno i protukatoličko jednoumlje, sluganski odnos naših političara prema svjetskim moćnicima na štetu vlastite države, to su duboke rane koje se ne liječe nego se stalno drže otvorenima, metastazirale su i prijete fizičkom opstanku naroda. Za početak treba zaštititi domoljublje te vrijednosti i nagrađivati sve koji doprinose dobru naroda, a kažnjavati one koji rade protiv njega. Najvažnije je prestati sa prinošenjem ljudskih žrtava sotoni preko ubijanja djece u majčnoj utrobi i onda ćemo dobiti u punini blagoslov Božji koji će nam donijeti svekoliki preporod. I na koncu treba promicati kulturu života te staviti državne institucije u službu aktivnog podupiranja obitelji, kao što to rade primjerice Mađarska. Pitanje. Papa Ivan Pavao II. Govorio o nama kao o narodu nade. Kako danas u stanju posvemašnje rezignacije i apatije ljudima vratiti nadu? Kako im vratiti vjeru u to da je u Hrvatskoj moguće bolje živjeti? Imamo li razloga za optimizam? Odgovor. Samo vjernici imaju razloga za optimizam jer znaju da je samo jedan Bog i da je sve moguć. No da bi se on proslavio, moramo bez obzira na to koliko nas je malo ostalo, vratiti zahvalni ponos da smo izabrani i poslani od Boga, biti sol zemlje i svjetlo svijeta. Sve ove nedaće Bog dopušta da se otrijeznimo i prestanemo klanjati zemaljskim idolima, užitka, slave, bogatstva, izgleda, moći, i u njega položimo svoju nadu, vjerujući da s njime možemo pobijediti bilo kojeg neprijatelja. Mi smo teritorijalno i demografski svedeni na ostatke ostataka, ali je vjera kod nas još jača nego u bilo kojoj državi Zapadne Europe. To što smo nakon toliko stoljeća opstali, čudo je, kao i to što smo unatoč svim izdajama u oslobodilačkom ratu izvojavali svoju državu. To dokazuje da smo unatoč svojoj malenosti i nedostojnosti izabrani biti narod svjedok koji vraća vjeru ovom bezbožnom svijetu, da je Krist jedini spasitelj. Sinovski odnos koji imamo s Majkom Božjom donio nam je Gospinu zaštitu koja se toliko puta pokazala u našoj povijesti, podarivši nam između ostalog i velike vojne pobjede, kao što je Oluja koja pada upravo na njezin blagdan. Razgovarao Davor Dijanović.